Evo, da vidimo, da se krenemo se nam te utrke. Treba tu naravno zapravo pričekati prve dvije izmjene, tu se stvari malo bolje mogu vidjeti, pogotovo kad trkači se uđu u prvu stazu. Postoji više načina trčanja ovih štafeta, ali ovo je možda najsigurnije, to se možda izbjegne što manje fizičkih kontakata, pa i potencijalnih kontroverzi. To je uvijek bolje, naravno, štafeta. Evo, za pohvalu je danas, ako se ne varam, mislim da nismo imali ni jednu takvu. Samo dobro djelo je muško središće, dobro se u osmom stazu, pa to može da vrata, ali i ne treba. Ovdje se prva izvijek, to je sada sigurno, zato je bilo djelo, pa će to vidjeti u osnovi Aja, mi bi dalje bili, tu je Zagos, pa to je dobro vidjelo sako za i četiri puta u 200 metara Ivačica, a tako ne bi kada imate povijek, kada imate počinjeni svih 8 staza, a samo će se tri djelike prebaciti u prvu stazu kada prođu određenu markaciju za to. Tamo vojstvo se dišće vjerimo u vojstvo, ali lijepo je tamo Lara i učinci Zagrama, jedan učinima, jedan dio prednosti, malo je sad osalo procedurama u izmjeni. Vidjet ćemo to će uhati što je medalju. Odlično, tamo ide Mika Kozunge koja je sad napada već i pretačice mladosti. Idemo na drugu mjesto, pozdravljaju prije svega Kozunge sa petu mjesto središća, pa čini se srebrnu sa petu Adrama. I čeka na samo prvo što treba, ali mislim da mladosti zina sa točem tomu tu bronzanu medalju. Naravno, tamo sam vidio srebrnu zastavnicu kad sam mora tri čekati službeni poredak.